Roditelji djece koji imaju hepatitis C tu činjenicu kriju radi toga da ta djeca ne bi bila izolirana u vrtiću. Ljudi to kriju na poslu jer to može biti opasno. Ne može biti opasno, jer mislim, ne može biti opasno za nekoga na poslu. Zato je strašno važno da se činjenice o hepatitisu govore jasno i glasno. Da se hepatitis C ne prenosi uobičajenim socijalnom kontaktom, kašljanjem, kihanjem, grljenjem, ljubenjem, uporabom istih čaša, pribora za jelo, pijata, ne prenosi se. Hepatitis C se ne prenosi na taj način. Ali činjenica je da je stigma koja prati tu bolest i činjenica je da se u svijetu očekuje vrhunac te epidemije negdje oko 2015. između 15. i 17. godine i činjenica je da se ljudi koji imaju hepatitis C ponašaju poput oboljelih od HIV-AIDS-a. Jer jednostavno zajednica vas pod broj 1, zajednica tu bolest identificira sa problemom ovisnošću i samim time vas odmah marginalizira i diskriminira, a s druge strane, kad, ne znam, ako ljudi koji imaju hepatitis C, ako to kažu u svojoj okolini, jako često, jako često, to mi smo kroz naše savjetovalište čuli, budu napušteni od strane ne samo prijatelja, nego čak i rodbine. I ostaneš izoliran, telefon ti prestane zvoniti i sad kako ćete se osjećati? Užasno. Informirati javnost o problemu hepatitisa i da ljudi znaju da u biti ta bolest nije tako opaka. U čemu udruga... Da je izlječiva. U čemu udruga pomaže? Pa udruga pomaže toliko da smo mi u stvari kao spona između pacijenata i bolnice, da recimo liječnici nemaju toliko vremena možda da se posvete pacijentu, da im ukažu na liječenje, da nije to tako možda opaka bolest, tako da se pacijenti se nama jave pa i pomožemo sa psihoterapijom. Mislim da je ta prihvaćenost vrlo bitna u... Tako je, jer ljudi kad recimo konkretno nazovu našu udrugu, oni se jednostavno otvore, njima treba razgovor koji možda ne mogu ostvariti s nekim u svojoj okolini i na taj način oni sebi olakšaju. Udruga Hepatos, kako se može doći do nje? Dakle, udruga Hepatos, savjetovalište za oboljele, to je ono na što smo jako ponosni i jedini je punkt u Republici Hrvatskoj koji oboljelima, naravno osim usko specijaliziranih liječnicima, pruža apsolutno sve informacije i o samoj bolesti, o načinu prijenosa, mogućnostima zaraze, liječenja, najnovijim lijekovima i tako dalje. Broj telefona je 322 888. 322 888, vrlo jednostavno za zapamtiti. Jednostavno za zapamtiti. Mnogi naši korisnici znaju, to je u Špinutu, u Fraboninoj. Ured je na drugoj lokaciji. Imamo još i našu web stranicu, što mislim da je dosta u današnje doba važno. Veoma jednostavna isto, www.hepatos.hr. Isto tako jednostavno, na toj web stranici su i svi kontakti i svi brojevi mobitela u slučaju nekakve hitnosti. Mislim da je vrlo bitno educirati u biti javnost, da javnost shvati da ljudi koji su oboljeli od hepatitisa nisu ti koji se treba izolirati. Koji hodaju i okolo šire zarazu. Naravno da nije. To je to. Mislim da one zdrave treba educirati. Pa tako je. Jer činjenica je da je nedostatna edukacija čak i kod zdravstvenih djelatnika. To je stvarno činjenica. Stvari se popravljaju. Unazad 3 godine se počelo o tome. Mislim da prije 3 godine se o hepatitisu nije uopće govorilo. To je ono što vi govorimo, paralela i slično bolest paralela koju mi potežemo sa HIV-om, o HIV-u se puno više govorilo jer je bila osmišljena jedna informativno-edukativna kampanja. Danas u Hrvatskoj udruga Hepatos je jedina koja na području Republike Hrvatske osmišljava takvu jednu informativno-edukativnu kampanju uz razne akcije. U tijeku je akcija koju smo organizirali sa Zagrebačkim poglavarstvom, anonimnog i besplatnog testiranja na hepatitis C, ali je ta cijela akcija bila popraćena jakim medijskim istupima upravo radi te informativno-edukativne uloge koju želimo. Želimo da ljudi da čuju, da im prođe negdje kroz uvo pa da, ne znam, ili popričaju sa liječnikom ili nas nazovu i da, eto, oni koji imaju teškoća da ih podijele s nama, oni koji žele informaciju da je dobiju. Za sam kraj, koja su područja najugroženija u Hrvatskoj?
Koja su područja najugroženija? Kolika su naša saznanja, najduže liste čekanja su ipak u Splitu. Dakle, liste čekanja na samo liječenje. Treba se čekati za liječenje? Za liječenje se, nažalost, treba čekati i nadamo se da će se napraviti jedan višegodišnji program kojega će prihvatiti i županija i poglavarstvo i gdje će se na neki način početi rješavati ti problemi. Zadar je isto tako dosta opterećen, ali oni su već ušli u jedan projekt gdje čiste liste čekanja. Pula isto tako ima dosta. U Zagrebu to ide brže. Ima gradova u Hrvatskoj gdje uopće nema čekanja, gdje nema pacijenata, maltene. Znači moramo praktički objasniti ljudima u slučaju da se desi to, znači anonimno ima na higijenskom, ne znam di već ima anonimno testiranju, koliko se desi da je bitno da se što prije prijave za liječenje jer se čeka. Tako je, trebaju se napraviti razne pretrage da bi se u stvari došlo do pravoga stanja jetre, do rizika od razvoja ciroze ili nekih drugih loših stvari i onda se po tome procjenjuje kolika je hitnost liječenja. Jer znate, nisu svi oboljeli koji imaju hepatitis C, nije svima nužno liječenje baš odmah. Neki mogu i počekat. Tako da postoji tu više stvari i još jedna stvar je važna. Kod hepatitisa C, osobe koje imaju kronični hepatitis C, neće se kod svih razviti ove promjene koje sam vam kazala, koje dovode do fatalnog ishoda. Možda kod nekakvih 70% bolesnika se nikad ništa neće razviti, čovjek će umriti u dubokoj starosti od nečega sasvim desetoga. Živit će sa tim virusom do kraja života, ali zato kod njih 25 do 30% će se razviti ove ružne posljedice. Cijeli je problem u tome što medicina ne može prepoznati, kod nje će se razviti, kod vas se neće razviti, pa ćemo liječiti... O imunitetu. Tako je, o čemu sad to sve ovisi, vjerovatno i nekakvi stresovi koji slijede u životu, pad imuniteta, pa onda taj virus jednostavno, ono što se kaže, izroni na površinu i počne sa svojim djelovanjem. Dakle, eto, ima puno toga o hepatitisu C, ima dosta ljudi koji misle da puno znaju i onda, kad u razgovoru s nama, kad neke stvari stavimo na svoje mjesto, onda vide koliko su bili u zabludi zbog... Mnogi su ljudi misli da je hepatitis C neizlječiva bolest. Jako veliki broj ljudi. Što ćemo za mlade poručiti? Pa za mlade poručili bi da evo sad ovo je dok traje ljeto da paze gdje rade piercing, da ne koriste, evo, nadam se da se ne drogiraju, to sam htjela reći, da ako se i drogiraju, a nadamo se da nisu, da ne koriste isto igle, naravno, i tako da pripaze na taj piercing gdje to obavljaju, da to rade ipak na nekakvim specijaliziranim mjestima gdje su sterilni instrumenti, tetovaže, piercingi i tako dalje. Eto, vidite, s nama su bili iz udruge Hepatos danas. Ovo je njihovo prvo gostovanje u našoj emisiji. O njihovom samo radu, akcijama može se pričati vremena. Ja se zahvaljujem još jednom što ste bili gošće. Naravno, otvoren je poziv kad god imate neku akciju da nam dođete, da kažete, da predstavite našim klijentima. A mi se vidimo sutra, koliko mislim, sutra bismo trebali malo o sportu pričati. I to je to. Ostanite uz našu televiziju, uživajte i... Tako. Lijepi pozdravi. Također, bok.